Gradonačelnik Sarajeva Alija Behmen danas je zajedno sa načelnicima općina Novi Grad i Centar posjetio dječje SOS selo Sarajevo. Iz sredstava budžeta ovih općina i budžeta grada Sarajeva izdvojeno je po 10.000 maraka za pomoć ovoj instituciji. U SOS dječjem selu u Sarajevu trenutno je smješteno 134 djece. Borave u 16 porodica. Upravo jednoj od tih porodica namijenjena su spomenuta sredstva. Danas je jako bitan dan za SOS Kinderdorf dječje selo, jer smo ugostili naše prijatelje, dobre ljude, gradonačelnika Sarajeva, načelnika općina Novi Grad i općine Centar Sarajevo, koji su iznašli u ovim kriznim vremenima sredstva da nam pomognu i donirali su sredstva za godišnji budžet jedne SOS obitelji. Općine Centar i Novi Grad te grad Sarajevo su i do sada davale podršku radu dječjeg sela. Otkrivanjem donatorske koče danas je ta saradnja i ozvaničena. Mi svake godine, obzirom da se radi o prostoru na kojem se nalazi SOS selo, imamo intenzivnu komunikaciju i dogovaramo šta ćemo to zajedno uraditi tokom jedne godine. Ovo je jedna ustaljena praksa i naime općina Novi Grad, općina Centar i grad su, mi smo kumovi jedne od ove kućice. Inače, ovo je prilika da apeliram na sve građane da ovakve aktivnosti pomognu, pa i individualno. Ovo je svakako dobar primjer i za ostale državne institucije da se uključe u davanje materijalne podrške nezbrinutoj djeci u ovoj instituciji, jer osmijeh na njihovim licima nema cijenu.